A mudra izreka je svakako ona o zdravom čovjeku s 1000 želja i bolesnom samo s jednom, da je zdrav. A u potrazi za zdravljem mnogi se okreću raznim alternativnim metodama liječenja. Jedna od njih je i biorezonanca, liječenje elektromagnetskim frekvencijama. Navodno liječi gotovo sve. O čemu je riječ i je li to baš istina? Istražila je News Polovina Baron. Prije 5 godina Dražen nije mogao ni pomisliti na ovakva druženja. Hodanje mu je bio problem, a pogotovo trčanje. Naime, nakon što nije mogao oprati zube i otuširati se, otkrio je uzrok svog stanja, multiple sklerozu. Igram nogomet i sad udarim loptom kad se veliko baba, ali stalno, nije mi sjela, tenisica, lopta, sve je bilo krivo. Kad se sjetim, da, to je bilo tako, ali ja sam to sve ignorirao. S desnom rukom nisam mogu čašu vode dignuti, imao sam pojačane mokrenje preko noći. Nakon što mu je postavljena dijagnoza, Dražen nije želio uzimati propisane lijekove, već se okrenuo alternativnim načinima liječenja. Tako je otkrio frekvencijsku terapiju. Kao što sve u životu, pa tako i virusi, bakterije i paraziti imaju svoju vibraciju ili frekvenciju. I onda, znači, mi imamo i organe cijelog tijela i onda mi idemo testirati svaki organ tijela, znači krećemo prvo sa jednim općim dijelom. Odlučili smo ovaj aparat i sami testirati. Moja upala grla uspješno je detektirana. Prvo što imate vi ove slušalice, ako ih možete staviti na uši, pa ćemo krenuti sa vašom dijagnostikom. Znači jedno što ima mala infekcija sa tim adenovirusom, ali što je sad u ovo doba to je normalno. To je jednostavno virus koji uzrokuje razne prehlade, upale sinusa, upale i tako dalje. Nakon što aparat pomoću vibracije i slušalice detektira problem, kreće liječenje pomoću ovog neobičnog aparata. Pa evo koje mi rješenje nudi za moje trenutno stanje. Ako ljudi imaju bakterijsku infekciju, mi dođemo i znamo točno da je to streptokok. Mi programiramo tog streptokoka u plazmu i on putem frekvencijama ubija u tijelu tu bakteriju bez korištenja antibiotika. A evo što o svemu kažu liječnici. Zbunila me mogućnost liječenja gotovo svih bolesti, u što je nažalost teško povjerovati. A našao sam jedan podatak da je 90. godina otkriveno da se biorezonancijom može eliminirati virus HIV-a. Nije li malo čudno da u zadnjih 15 godina nismo uspjeli biorezonancijom riješiti taj problem koji je još uvijek aktualan. Dražen i dalje namjerava dolaziti na terapije frekvencijom. Nakon odlaska na plazmu, prvo sam vidio da u tramvaju se više ne držim s dvije ruke, nego se držim, samo se podržavam, onda sam se kasnije vozio i bez ruku. Svatko ima pravo izbora, pa tako i vi u ovoj priči. Želite li vjerovati ovom, kako ga nazivaju Teslinom izumu u malom, ili liječniku u bijeloj kuti? Vaša je stvar.